Hej! Svako jutro prije nego što grad sasvim oživi, ja obujem patike, stavim ruksak na leđa i krenem prema školi. Ovo nije samo obična šetnja. Ovo je moj siguran put od kuće do škole. Čim izađem iz kuće, zastanem na trenutak. Ne istrčavam odmah. Pogledam oko sebe i razmislim kuda idem. Znam da se ispred mene nalazi ulica, a ulica nije mjesto za igru. Automobili se kreću brzo i ne mogu se odmah zaustaviti. Zato ja hodam trotoarom. Trotoar je napravljen baš za pješake, za djecu, roditelje i sve koji hodaju. Dok hodam trotoarom, držim se dalje od kolovoza i pazim kuda idem. Na putu ne trčim i ne igram se loptom. Igra me čeka kasnije, a sada je važno da stignem sigurno. Ubrzo dolazim do pješačkog prelaza zebre. Bijele pruge na cesti pokazuju gdje pješaci prelaze ulicu. Ali i na zebri se ne prelazi bez razmišljanja. Prije nego što zakoračim, uvijek stanem. Pogledam lijevo, pogledam desno, pa još jednom lijevo. Tek kada vidim da su se automobili zaustavili, polahko prelazim ulicu. Iznad mene se nalazi semafor. Kada je crveno svjetlo za pješake, čekam. Kada se upali zeleno, tada je moj red. Znam da semafor pomaže svima da se sigurno krećemo, i pješacima i vozačima. Na raskrsnici primjećujem i saobraćajne znakove. Neki znakovi upozoravaju vozače da tu prelaze djeca. Zbog tih znakova vozači znaju da moraju biti još pažljiviji. Na putu prolazim pored autobusnog stajališta. Ljudi tu stoje sa strane i čekaju autobus. Naučio sam da se na stajalištu ne izlazi na cestu i da se uvijek stoji mirno i strpljivo. Ponekad na raskrsnici stoji policajac, saobraćajac. On pokazuje rukama ko smije da ide, a ko treba da stane. Kada njega vidim, znam da neko brine o sigurnosti svih nas. Kako se približavam školi, oko mene je sve više djece. Neki dolaze sami, neki s roditeljima. Svi koristimo isti, siguran put i pazimo jedni na druge. Kada stignem pred školu, shvatim nešto važno. Biti siguran u saobraćaju znači biti pametan, pažljiv i strpljiv. Zato je moj put od kuće do škole poseban, jer svaki siguran korak znači jedan korak više prema sretnom i bezbrižnom djetinjstvu. Vidimo se!